Ja sam Nada Turkalj, predsjednica sam gradskog izbornog povjerenstva grada Slunja. Sad ćemo objaviti rezultate izbora za gradonačelnika grada Slunja nakon provedenih prijevremenih izbora 15. lipnja 2014. godine, te utvrđujemo sljedeće rezultate. Od ukupno 5068 birača upisanih u popis birača, glasovalo je 1957 birača, odnosno 38,61%, od čega je prema glasačkim listićima glasovalo 1957 birača, odnosno 38,61%. Važećih glasačkih listića bilo je 1924, odnosno 98,31%, dok je nevažećih bilo 33 listića, odnosno 1,69%. Kandidati, odnosno kandidatkinje, dobili su sljedeći broj glasova. Kandidat Jure Katić, zamjenik kandidata Zdravko Pavlešić, Hrvatska demokratska zajednica, HDZ, 891 glas ili 45,53%. Drugi kandidat je Damir Vuković, zamjenik kandidata je Marinko Radočaj, Socijaldemokratska partija Hrvatske, SDP, dobili su glasova 465 ili 23,76%. Treći kandidat, kandidatkinja Višnja Magdić, zamjenica kandidatkinje Mihajla Turkalj, Hrvatska seljačka stranka HSS, 343 glasa ili 17,53%. Četvrti kandidat je Josip Gračan, zamjenik kandidata Mario Medved, kandidat grupe birača, 225 glasova ili 11,50%. Utvrđuje se da se na izborima za gradonačelnika grada Slunja niti jedan kandidat nije dobio potreban broj glasova više od 50% glasova birača koji su glasovali, te će se na temelju članka 95 stavka 1 zakona održati drugi krug glasovanja. Na temelju članka 95 i članka 102 stavka 2 zakona o lokalnim izborima, Gradsko izborno povjerenstvo grada Slunja donijelo je i objavljuje odluku o održavanju drugog kruga glasovanja u izboru za gradonačelnika grada Slunja. Drugi krug glasovanja u izboru za gradonačelnika grada Slunja održat će se u nedjelju 29. lipnja 2014. godine, a u drugom krugu glasovanja izbor će se obavljati između dva kandidata s najvećim brojem glasova. Prvi kandidat Jure Katić, zamjenik kandidata Zdravko Pavlešić, Hrvatska demokratska zajednica, HDZ. Drugi kandidat Damir Vuković, zamjenik kandidata Marinko Radočaj, Socijaldemokratska partija Hrvatske ili SDP. Nalazimo se u stožeru kandidata za gradonačelnika Josipa Gračana, grupa birača. Evo, molimo za vaš komentar za ove današnje izbore. Pa prije svega čestitke HDZ-u i SDP-u na prolasku u drugi krug. Mi jesmo očekivali malo veću podršku, makar smo išli realno u ovu kampanju. Bilo je tu dosta više optimizma nego što se ipak pokazalo. I stvarno čestitam kandidatu, gospodinu Juru Katiću i Damiru Vukoviću na sljedećem krugu i nadam se da će birači opet izići i podržati pravog kandidata. Nalazimo se u stožeru kandidatkinje za gradonačelnika Slunja, gospođe Višnje Magdić, ispred Hrvatske seljačke stranke. Evo, molimo komentar na izbore. Pa evo, osvojili smo 17% glasova, daleko više nego što smo imali na zadnjim izborima. Znači, ipak napredujemo, ali ne dovoljno da bi bila gradonačelnica. Ja sam žalosna u biti danas, jer ljudi nisu izabrali znanje i iskustvo. Dragi ljudi, dragi Slunjani, imat ćete sljedeće godine ono što ste izabrali. Nalazimo se u izbornom stožeru SDP-a. S nama je kandidat, dakle, Socijaldemokratske partije Hrvatske, gospodin Damir Vuković. Evo, ušli ste u drugi krug. Kako je raspoloženje? Pa raspoloženje je super, rezultat je očekivan. Nadali smo tome. Ja sam evo već gospodinu Juru Katiću čestitao na prvom mjestu, a naše drugo mjesto, znači, slijedi pripetavanje. Čemu se nadate u drugom krugu? Pa naravno pobjedi, čemu drugom? Evo, ovaj put možete sad opet iskoristiti priliku, pozvati naravno birače u drugi krug da glasuju. Pa naravno, evo sad ovim putem pozivam sve Slunjanke i Slunjane da iziđu na biralište, oni koji nisu ovaj put da sad izađu i da glasaju za nas, da glasaju za program, da glasaju za promjene, jer 20 godina tapkanja u mraku je bilo previše.
Mi želimo ovaj Slunj smjestiti na mjesto gdje pripada, znači želimo stvoriti grad u kome će svi sretno raditi i živjeti. U izbornom smo stožeru kandidata Hrvatske demokratske zajednice, gospodina Jure Katića. Evo, najviše glasova birača ste dobili danas, možete li komentirati? Prije svega bih čestitao svim glasačima koji su danas izašli na izbore, jer je izašlo u stvari dosta, 44% birača, što je dobar rezultat, jer smo se nadali da će toga biti manje. Što se tiče samih rezultata po kandidatima, mi smo također zadovoljni jer smo osvojili skoro 46%, 47%, što je sigurno dobar rezultat. Trebalo nam još malo da ne moramo ići u drugi krug, ali evo, bit će za 2 tjedna drugi krug pa ćemo vjerojatno to riješiti. Evo, ulazite u drugi krug, kakva su očekivanja onda? Pa u drugom krugu ja se nadam da ćemo mi pobijediti, da ćemo mi sigurno to riješiti u svoju korist, jer imamo se čemu nadati na ovih 891 glas u prvom krugu, na osnovu 1033 ukupno svih drugih, mislim da imamo šanse bez nekih problema, ali mi se nadamo da ćemo pokušati dogovoriti sa HSS-om koji je naš strateški i koalicijski partner u našoj županiji, da bi oni nas mogli podržati i nama više ne bi trebalo ništa. Mada se nadam da i od gospodina Gračana birači su skloniji nama nego SDP-u, tako da mislim da mi ne bi trebali imati problema. Evo kratko samo poruka biračima. Pa treba će još jednom izaći na izbore, meni je žao da je tako, ali moramo. Izađite ponovo za 2 tjedna, znači morat ćemo se još jednom vidjeti na biračkim mjestima i nadam se da ćete zaokružiti HDZ. Ništa drugo. Hvala lijepo. Molim lijepo.